Pozdrav svima! Danas pričamo o nečem jako važnom, o jednoj od najvećih novosti u našem radnom pravu, a to je ugovor o dodatnom radu. Bilo da ste poslodavac kojem treba fleksibilnost ili radnik koji želi nešto dodatno zaraditi, pa ovo je tema baš za vas. Evo, prije nego krenemo, samo da naglasimo, svrha ovog našeg pregleda je dvojaka. S jedne strane želimo educirati poduzetnike, objasniti im nova pravila i sve mogućnosti koje se otvaraju, a s druge strane tu smo da informiramo i radnike o njihovim pravima, ali i obvezama. Cilj je dakle da svima bude sve jasno. Ok, da bi se najbolje vidjelo koliko je ovo velika promjena, idemo usporediti kako je bilo prije i kako je sad. Prije smo imali takozvani dopunski rad. I bio je, iskreno, dosta krut. Trebala je pismena suglasnost glavnog poslodavca i točka. I bili ste ograničeni na samo 180 sati godišnje. A sada? Sada imamo dodatni rad i to je, skoro pa revolucija. Sada je dovoljna samo pismena obavijest poslodavcu, a onog godišnjeg limita na sate jednostavno više nema. To je ogroman korak naprijed prema većoj slobodi i fleksibiliteti za sve. A kako je to izgledalo u praksi? Jesu li ljudi to uopće prihvatili? O da, i to kako. Broj ovakvih ugovora je skočio za otprilike 25% i to u samo prvoj godini. Da stavimo to u brojke, krajem 2022. imali smo nešto sitno preko 8.000 takvih ugovora. Godinu dana kasnije, krajem 2023. ta brojka je prešla 10.000. To vam sve govori, zar ne? Tržište je očito jedva čekalo ovakvu promjenu. Evo što ćemo sve danas proći. Prvo, definirat ćemo što je točno taj ugovor o dodatnom radu. Onda idemo na ključna pravila koje se tiču baš svih. Nakon toga, bacamo pogled na prava i obveze u svakodnevnoj praksi. Zatim, imamo jedan poseban dio samo za javni sektor jer tamo su stvari malo drugačije. I za kraj, sve ćemo lijepo sažeti da ponesete ono najbitnije. Pa, idemo redom. Dobro, idemo na prvi dio. Krenimo od samog početka. Što je zapravo taj ugovor o dodatnom radu? Pa, najjednostavnije rečeno, to je ugovor koji omogućava nekome tko već radi puno radno vrijeme, znači onih standardnih 40 sati tjedno, da uz to legalno radi i kod nekog drugog poslodavca. A zašto se ovo uopće mijenjalo? Pa, ima više razloga. Prvi i najočitiji je da se radnicima omogući da legalno zarade više. Drugi je da poslodavci lakše nađu radnike za, recimo, kraće ili povremene poslove. Treći, jako bitan razlog, je suzbijanje sive ekonomije, odnosno rada na crno. I naravno, tu je i usklađivanje s propisima Europske unije. Ok, sad kad imamo definiciju, idemo na drugi dio. Koja su to ključna pravila koja vrijede za sve? Osnovno pravilo je zapravo skroz jednostavno. Dodatni rad ne bi smio prelaziti 8 sati tjedno. To je nekakav standard. Ali naravno, odmah se pitamo, je li tih 8 sati tjedno fiksno ili tu ipak ima nekog prostora za manevar? Odgovor je da, ima. Zakon dopušta fleksibilnost. Ako postoji nejednak raspored radnog vremena, moguće je raditi i do 16 sati u jednom tjednu. Ali, pazi sad, kvaka je u tome da prosjek u razdoblju od 4 mjeseca ne smije biti veći od 8 sati tjedno. Super stvar za, recimo, sezonske poslove ili kad naleti neki veći projekt. A sad nešto što je jako zanimljivo, pogotovo za poslodavce, ovaj ugovor se može sklopiti i na određeno, ali i na neodređeno vrijeme. I sad dolazi najbolji dio. Za njega ne vrijede ona uobičajena ograničenja koje inače imamo kod ugovora na određenom. Znate ono, maksimalno 3 ugovora, ukupno trajanje do 3 godine, toga ovdje nema. Idemo na treći dio. Kako sve ovo funkcionira u praksi? Koja su točno prava i obveze, pogotovo u odnosu radnika i onog njegovog, ajmo reći, glavnog poslodavca? I evo je, ovo je vjerojatno najveća i najvažnija promjena od svih. Više nema traženja suglasnosti. Radnik sada ima samo jednu obvezu. Pismeno obavijestiti svog primarnog poslodavca da će početi raditi i negdje drugdje. Znači, prelazimo s modela "molim vas dopustite mi" na model "samo da vas obavijestim". Sad, to ne znači da je glavni poslodavac tu nemoćan. Naravno da nije. On se i dalje može usprotiviti i čak zabraniti taj dodatni rad, ali samo ako zato ima objektivan i opravdan razlog. Zakon navodi 2 takva primjera. Ako se time krši zakonska zabrana natjecanja ili ako bi radnik taj posao obavljao za vrijeme svog radnog vremena. Ali ostavljena je i mogućnost za neke druge objektivne razloge.
Jako je važno reći i ovo, radnik u tom dodatnom poslu nije nezaštićen, dapače, ima pravo na plaću i sva druga materijalna prava, naravno u omjeru koliko radi. Isto tako ima pravo i na godišnji odmor kod tog drugog poslodavca, a može čak i tražiti da se ta 2 godišnja odmora, onaj kod glavnog i onaj kod dodatnog poslodavca, koriste u isto vrijeme. U redu. Idemo dalje. 4. dio. Selimo se u javni sektor. I tu, moram odmah reći, stvari postaju kompliciranije. Za državne i lokalne službenike vrijedi staro pravilo. Znači, za njih nema one priče o samoobavijesti. Ne. Oni i dalje moraju tražiti i dobiti pismeno odobrenje od šefa svoje institucije. Bez toga, ništa. Kad govorimo o javnim službama općenito, tu je situacija malo, recimo, maglovita. I još uvijek se lome koplja oko nekih pitanja. Na primjer, treba li za takav ugovor raspisati javni natječaj? Kako se tu primjenjuju koeficijenti za plaće? Praksa će tek pokazati kako će se to riješiti, tako da ovdje treba biti dosta oprezan. A o zdravstvu? Tamo su pravila posebno rigorozna. Zdravstveni radnik mora dobiti odobrenje od svog poslodavca. I to odobrenje vrijedi samo godinu dana. I ne samo to, mora postojati i službeni ugovor o suradnji između te 2 bolnice ili ambulante. Znači, nema puno prostora za improvizaciju. I evo nas na kraju, 5. dio. Idemo sve skupa ponoviti i izvući ono najvažnije. Dakle, što je ključno za zapamtiti? Pod 1. Novi zakon je donio puno više fleksibilnosti. Pod 2. Za privatni sektor zaboravite dozvolu, sada je dovoljna samo obavijest. Pod 3. Glavni poslodavac nije nemoćan i dalje ima načina da zaštiti svoje interese. I pod 4. Javni sektor je priča za sebe s puno strožim pravilima i potrebnim odobrenjima. Eto, nadamo se da je ovaj pregled bio od koristi. Znamo da radno pravo može djelovati komplicirano, ali važno je znati osnove. I zapamtite, mi smo tu da savjetujemo i pomažemo. A ako zatreba bilo kakva stručna pomoć, neko detaljnije pojašnjenje ili savjet za baš vašu situaciju, slobodno se javite našim stručnjacima. Mail adresa je ured@ekoipen.hr. Hvala vam na pažnji.